nismo ni znali. Ovak nije ni na predstavljanju programa. Da, dobro, hvala. To je osigurati potpunu digitalnu transformaciju čiji je cilj dizanje učinkovitosti i dostupnosti državne i javne uprave upravo građanima i gospodarstvu. Stotine su nagomilanih problema koje moramo riješiti. Jednostavno sve neće biti moguće napraviti preko noći. I temeljni kriterij odabira. Prioriteta bit će očekivana brzina i razmjer dobiti za građane i gospodarstvo, dok će interesi državne i javne uprave u našem mandatu biti sekundarni kriterij odabira. Jer smatramo da se država mora prilagoditi potrebama svojih građana i poduzetnika, a ne obrnuto. Administrativne procese unutar državne i javne uprave potrebno je prvo dobro preispitati, onda digitalizirati i uskladiti s potrebama vremena. Uredsko poslovanje države moramo standardizirati i uskladiti jednostavno s najboljim svjetskim praksama, kako bi te postupke i procedure mogli lagano, brzo i jeftino primijeniti, dakle replicirati na apsolutno svim razinama. Gdje vi kao krajnji korisnik zapravo nemate osjećaj što se u pozadini događa, na jednostavan način vršite plaćanje. Sada zamislite kada bismo uspjeli realizirati, a vjerujem da hoćemo ono što je predviđeno ovom našom strategijom, da takav pristup imate i kod nekih javnih usluga i funkcija, primjerice odabira liječnika ili promjene određenih podataka, zahtjeva ili korištenja usluge koje pruža zapravo država. Zapravo ta transformacija, da bi bila uspješna, ona mora biti prepoznata od samog vrha upravljačke strukture. Radilo se ovdje o poslovnom sektoru ili državnom sektoru, dakle ta funkcija mora biti visoko prepoznata u samoj vladi, zato je jedan od stupova gospodarskog, ekonomskog programa SDP-a i koalicije Restart upravo digitalna transformacija, jer to prepoznajemo kao jedan od najvećih potencijala za poboljšanje dakle, učinkovitosti javne uprave i s druge strane kao jedan veliki ekonomski potencijal.